Prema najnovijim podacima sustava e-vizitor u Zagrebačkoj županiji je do sada ostvareno oko 78% više dolazaka i 65% više noćenja turista u odnosu na isto razdoblje prošle godine. U odnosu na turističku rekordnu 2019. godinu do sada je ostvareno oko 87% dolazaka, dok je broj noćenja na razini 2019. godine. Gledano prema destinacijama, ove godine najviše gostiju boravilo u Velikoj Gorici, Svetoj Nedjelji, Jastrebarskom, Samoboru i Ivanić gradu. Podaci sustava e-vizitor također pokazuju kako su trenutno najbrojniji gosti pored domaćih gostiju s tržišta Njemačke, Poljske, Nizozemske, Austrije, SAD-a, Italije, Češke, Slovenije i Bosne i Hercegovine. Gledano prema vrsti smještaja, najviše gostiju boravilo je u hotelima, objektima u domaćinstvu, kampovima te kućama za odmor. Uz mnoštvo različitih sadržaja, zanimljiva mjesta i brojne šetnice i poučne staze, dvorce koje možete posjetiti i istražiti, poznate vinske ceste i nadaleko poznatu gastro ponudu ovog kraja, zeleni zagrebački prsten idealna je destinacija za godišnji odmor daleko od gužve i masovnog turizma. Direktorica turističke zajednice Zagrebačke županije Ivana Alilović izjavila je kako je sigurna da su baš to glavni razlozi i činjenice kako su kuće za odmor u Zagrebačkoj županiji totalni hit. Također izuzetan je podatak da na području Zagrebačke županije imamo više od 50 novih smještajnih objekata, među kojima je čak 20 kuća za odmor visoke kvalitete i strukture. Mapiranjem turizma identificirali su da je jedan od ključnih izazova neadekvatna struktura i kvaliteta smještajnih kapaciteta na području Zagrebačke županije. Upravo ovakvim rezultatima i povećanjem visokokvalitetnog smještaja stvaraju koncept turističkog razvoja koji je održiv i visoke dodane vrijednosti, izjavila je Ivana Lilović.